Kineski predsjednik Xi Jinping i ruski predsjednik Vladimir Putin razmenili su danas mišljenja o Afganistanu u telefonskom razgovoru i dogovorili da pojačaju koordinaciju u vezi krize u ovoj zemlji. Kineski predsjednik je pozvao sve strane u Afganistanu da izgrade otvoren i inkluzivan politički okvir, sprovode umerenu, stabilnu politiku i prekinu veze sa svim terorističkim grupama. Kina je spremna da ojača dijalog o Afganistanu sa Rusijom i drugim članovima međunarodne zajednice, poručio je Xi prema kineskim medijima, prenosi TASS. Prema kineskoj televiziji, ruski predsjednik Putin je podržao predlog kineskog predsjednika za jačanje koordinacije u vezi afganistanskog pitanja.